Dobro jutro, dobar dan, doviđenja, nemam pojma u kojem ste vi fazonu, u kojem se dijelu dana, međutim, ako imalo pratite ovaj kanal, onda znate da se sinoć nije spavalo, znate da sam 9 sati radio jednu kripto istragu, da se puno tipkalo, Jutros u 10 tek sam zaspao, tako da dan mi je ono o, i danas nema lajva, čisto da znate, tako da jedna napomena za vas koji još niste Pogledajte, pogledajte ovaj tekst, objavljenja, stavit ću vam link dolje u opisu ovoga videa ili u zakačeni komentar. To vam je to od sadržaja danas, naravno na našem portalu kriptoteme.io tu ćemo nešto dodavati sadržaja, ali jednostavno nisam nisam u stanju danas da mogu normalno ovaj, odraditi, odraditi live stream, tako da ljudi, ono, nemojte zamjeriti, ali možda nikad ovoliko nisam tipkao, znači, nikad za jednu kripto istragu, evo, podsjetnik vama koji ste na BMC, link vas čeka, bacite oko, recite mi što mislite, kako vam se čini, novi projekt i tako dalje, a mi ćemo lagano družit ćemo se mi onda dalje svakako u nekom od idućih live streamova, idućih videa i naših idućih druženja. Eto ekipa, to bi bilo to za sada i stavit ću vam i ovdje, stavit ću vam i ovdje pa možete kliknuti da vas prebaci odmah i mi se vidimo uskoro, veliki pozdrav!